Sa zadovoljstvom pročitat ću vam neke od poruka koje su djeca pisala. Uloga prijatelja je da bude uz vas kad griješite. Kad ste u pravu, svi će biti pored vas. Život bez prijatelja je ništa. Ljubav i prijateljstvo je nešto što je prisutno u svačijem životu. Dok čovjek živi, osjeća potrebu da voli i da bude voljen. Da ima prijatelja s kojim može sve da dijeli. Čovjek se osjeća lijepo, srećno i zadovoljno kad ima prijatelje koji mu ljubav uzvraćaju.